Prepared but not scared. Odnosno, budite spremni, ali ne i uplašeni. Upravo to je svrha kreiranja različitih scenarija kako bi što manje bili podložni emocijama, a emocije su, kao što smo već rekli, gutači novca. Dobrodošli nakon dugo vremena u naš kripto pregled. Danas ću vam iznijeti koja je po meni najniža cijena za Bitcoin, odnosno do kud bi trebala ići u narednom periodu, otkriti jedan indikator koji to može itekako opovrgnuti, ali i podijeliti sa vama do kud bi najviše mogao ići Bitcoin, sve potkrepljeno podacima, pa ako vas to zanima, ostanite sa mnom do kraja. Idemo odmah bez okolišanja, inače želim da znate da je ova žuta isprekidana okomita linija predstavlja biti vrijeme kada će se otprilike dogoditi Bitcoin halving. Gledamo tjedni prikaz cijene, dakle za sve novije u kripto svijetu svaka ova svijeća predstavlja vremenski interval od jednog tjedna. Ova crvena okomita linija u biti predstavlja po meni najgori scenarij za cijenu Bitcoina i to iz nekoliko razloga. Prvi je da je cijena Bitcoina, odnosno gdje se ona nalazi, oko $48.000, gdje vidimo u 2021. da je u nekoliko navrata predstavljala vrlo važnu cijenu, bilo kao otpor ili kao podrška. Isto tako 2022. kao vrlo važan otpor cijeni, nakon čega smo krenuli jako nizbrdo, dakle u nove ponore. Tu istu cijenu smo i jednom testirali 2024. to jest ove godine na samom početku i nakon toga smo krenuli u nove visine. Drugi razlog da je $48.000 isto vrlo blizu važne psihološki cijene od $50.000 jer je okrugla. I treći razlog je što se ta cijena upravo nalazi gdje je i 21 EMA, odnosno Exponential Moving Average, odnosno eksponencijalna prosječna pomična cijena, koja se pokazala kao vrlo važnom kroz povijest Bitcoina i koju u svakom bulu vrlo često testira. Dakle, ako gledate ova dva postotka, ovdje ovaj prvi predstavlja dosadašnju korekciju cijene koja je iznosila do sada manje od 20%, a ova crvena je samo pod pretpostavkom da je ovih nešto manje od $74.000 bio lokalni vrh za cijenu Bitcoina, odnosno neka simulacija pada cijene na malo prije spomenuti najgori mogući scenarij, što bi nas dovelo do korekcije od gotovo 35%, kao što smo i viđali u prijašnjim bull marketima. Ovdje je i jedan odličan primjer u tweetu da ja ovdje ne šaram po ovom čartu koji je već pun različitih linija. No ima naravno jedan indikator koji opovrgava ovu moju teoriju, jer ne zaboravite, govorimo o mogućnostima i vjerojatnostima, nikako sigurnostima. Indikator je vezan i uz Bitcoin halving i to je upravo razlog zašto je tu postavljena ova okomita žuta isprekidana linija. Sada smo prebacili na dnevni chart, dakle ova svijeća predstavlja jedan dan, ali sad je to u biti manje važno. Važno nam je zbog indikatora koji ću vam sada predstaviti. Ne znam da li se sjećate, ali imao sam prošle godine u 8. mjesecu video na temu hash ribbon signala, na temelju kojeg smo predvidjeli dno za Bitcoin i očekivali naravno cjenovni rast, indikatora kojeg je napravio Charles Edwards iz Capriole Investments. I taj isti analitičar ima još jedan fantastičan indikator koji nam pokazuje koliko košta, nazovimo, sama proizvodnja jednog Bitcoina. Dakle, ova donja crvena linija predstavlja trošak proizvodnje Bitcoina na osnovu troška za električnu energiju. Upravo ta linija je predstavljala dno za cijenu Bitcoina u najekstremnijim slučajevima, kao što je to bilo u 11. mjesecu 2022. godine,
ali i u drugim nekim situacijama kao što je to bilo za vrijeme korona kraha. Budući da ćemo sa jednakom električnom energijom, odnosno potrošnjom, kad nastupi halving dobivati duplo manje bitcoina, ispada nam trošak po bitcoinu duplo skuplji. Što možete i pogledati recimo iz primjera 2020. Opet halving i vidite, znači došli smo sa 4 na oko 9000 u ovom slučaju, pa se poslije malo stabiliziralo. I isto tako smo imali i 2016. sa cijenom 350, dakle na oko 700 i nešto dolara. Budući da je donja crvena linija sada na vrijednosti od oko 30.000 dolara i pod pretpostavkom dakle da će biti duplo više od toga, nakon halvinga bi novo nastalo dno, pod uvjetom da su naravno ostali uvjeti nepromijenjeno, moglo biti na oko 60.000 dolara. Prema toj teoriji ostalo nam je još manje od mjesec dana da dođemo na oko 50.000 dolara. No, koja je najveća po meni moguća cijena Bitcoina u narednom periodu? Sada ćemo ispomenuti Parabolic Curve Pattern o kojem smo govorili u jednom od prijašnjih videa iz serijala Zajedno kroz Bull. Ovdje svakako dajem i kredit YouTube kanalu Kevin Svensson Crypto, koji ima teoriju da upravo na osnovu paraboličnog trenda lokalni vrh za cijenu Bitcoina bi trebao biti oko 90.000 dolara, što ako uzmemo u obzir da je ovo baza 3 i da se nerijetko nakon baze 3 cijena podupla u vrlo kratkom periodu, ima neku realnu šansu. U sve to ako pogledamo i moguće su i prilično jake korekcije, dakle možemo očekivati jedno jako volatilno razdoblje. Još jednom napominjem da su ovo samo vjerojatnosti, nikako sigurnosti, budite spremni za najbolji i najgori scenarij i imajte jasan plan. Kao i uvijek, bez straha i panike kada idemo prema dolje i bez euforije kada idemo prema gore. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, ostavite mi u komentarima što vi očekujete od cijene Bitcoina u narednom periodu i zašto. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!